Doktorica znanosti Snježana Kordić diplomirala je kroatistiku u Osijeku, predavala je na Filozofskom fakultetu u tom gradu, potom u Zagrebu. 15 godina bila je znanstvena suradnica, docentica i sveučilišna profesorica u Njemačkoj. Objavila je više knjiga i znanstvenih radova koji su prevođeni na strane jezike. 2010. zagrebački nakladnik Dürer objavio je knjigu naslovljenu Jezik i nacionalizam i od toga je trenutka profesorica Kordić u zanimanju javnosti i stručne i takozvanih običnih govornika hrvatskoga jezika. Njezino je djelo izloženo raspravi, prijeporima, napadima i pohvalama, kao i sama autorica. O čemu je u knjizi Jezik i nacionalizam riječ? 3 su glavne cjeline. Jezični purizam, koji doktorica Kordić drži suprotnim znanosti, vezuje ga uz nacizam i fašizam. Drugo poglavlje knjige je o policentričnom jeziku i iz toga se onda vidi da je skandal što Hrvatska, Srbija, Bosna i Hercegovina, Crna Gora sprovode administrativnu, sudsku i školsku praksu kao da se radi o međusobno stranim jezicima, a istovremeno svi znanstveni kriteriji pokazuju da to nije istina. Treća cjelina nosi naslov Nacija, identitet, kultura. U njoj autorica smatra skandaloznim što kroatisti poistovjećuju jezik s nacijom i pritom kaže negiraju primjerice švicarsku, američku i druge nacije. Kad sam pisala knjigu, ja sam u njoj kritizirala kroatiste i znala sam da oni neće biti sretni zbog toga. I tako da me nije iznenadilo kako oni reagiraju. Ono što me iznenadilo, to je ogromna podrška velikog broja intelektualaca u Hrvatskoj. Snježana Kordić naglašava kako naziv jezika nije najvažnija tema kojom se bavi, što bi se po raspravama u javnosti moglo zaključiti. Uostalom, kaže, nazivi obvezuju samo lingviste, a ne obične ljude. Akademik Ranko Matasović kaže kako doktoricu Kordić ne poznaje osobno, a o nekim njezinim knjigama misli da pokazuju nadarenost autorice. U kasnijem dijelu svoje karijere, nažalost, doktorica Kordić odlučila se posvetiti temama koje su, rekao bih, profitabilnije i medijski atraktivnije. Osobito u Njemačkoj, gdje riječ nacionalizam budi emocije. Njezina knjiga Jezik i nacionalizam nema osobitu znanstvenu vrijednost. Iscrpljuje se, kaže, u beskonačnim citatima dijela uglavnom njemačkih sociologa i sociolingvista koji žele dokazati da su nacije nastale u 19. stoljeću i to osobito vrijedi za male nacije poput Hrvatske. Ako želite da svi Hrvati, Srbi, Bošnjaci i Crnogorci govore jednim jezikom, na taj jezik mora imati ime. I u dobrom dijelu knjige i u svojim polemikama doktorica Kordić želi nas uvjeriti da je jedino ispravno da se taj jezik zove srpsko-hrvatski. A to uopće nije znanstveno pitanje. Znanstvena terminologija je stvar konvencije i ako koristite dosljedno neki termin, sve je u redu bez obzira koji termin koristite. Međutim, termin srpsko-hrvatski nije znanstveno loš, ali je on politički nekorektan. Kad je jedna država mlada, kad se konstituira kao nacionalna država, znamo da je jezik stup, jedan od stupova identiteta, i onda je tu veliki problem i to se detektira kao izdaja ako se taj jezik ne može nazvati imenom države, dakle hrvatski jezik. Moje iskustvo je da svugdje vani svi naši ljudi taj jezik zovu naš jezik. Zašto? Zato što mi savršeno na njemu možemo sporazumijevati. Jezikoslovci koji žele reći da je to jedan jezik ne bi se smjeli pozivati na argumente poput onih da se mi međusobno razumijemo. Jer bih ja, na primjer, mogao takvom argumentu suprotstaviti onda argument, ajde molim vas, kad je to jezik isti, vi koji govorite hrvatskim standardom, probajte 5 minuta govoriti srpskim standardom, pa ćemo vidjeti koliko ćete pogrešaka napraviti. Uz to akademik Damjanović naglašava 2 činjenice nelingvističke naravi. Prva je da svaki narod, pa tako i hrvatski, ima pravo svoj jezik zvati svojim imenom i da to ne mogu promijeniti nikakve jezične teorije niti mišljenja jezikoslovaca o tome da li je on s nekim drugim jedan ili 2 jezika. To smo postigli, to je ušlo u sve naše dokumente i nadam se da se to nikada neće mijenjati. Drugo je to da nitko izvan Hrvatske ne može se miješati u to kako ćemo mi oblikovati svoj jezični standard. Dakle, to moraju činiti ljudi u Hrvatskoj. Ja sam uvijek pisala hrvatskim jezikom, pa to se zna. Ako uzmete jedan rukopis ili knjigu Kiša ili ne znam, moju knjigu ili bilo koju, vi točno znate
koja je to, da li varijanta, da li dijalekt, bilo što, bilo kako da to nazovemo, to vi te razlike vidite. Jel? Tako da tu nikakve zapravo sumnje nema. To smo i prije zvali hrvatskim jezikom, a ne hrvatsko-srpskim, niti srpsko-hrvatskim. O knjizi Jezik i nacionalizam književnica Slavenka Drakulić ima pozitivno mišljenje. To je jedna dobra knjiga, to je jedna jako hrabra, interesantna osoba i to sve stoji ako pitamo, ako pokušamo odvojiti to pitanje od konteksta. Ali jer ne možemo odvojiti od konteksta i odakle njeni napadi na nju. Ona govori o jeziku zaista razumijevajući jezik, jer mislim da se jezik ne može istraživati samo kao lingvistička pojava. On dakle ima on obitava i u društvu, i ima svoju povijest, i ima svoje razloge. Tako da na fakultetu koji sam ja završila nisam srela puno profesora koji imaju to duboko razumijevanje za jezik, kao što sam sigurna da ga profesorica Kordić ima. Što je važno za specijalističke jezikoslovne rasprave, one samo neka traju. Ali je pitanje zašto netko te specijalističke rasprave iz znanstvenih časopisa neprekidno prebacuje na političku liniju i onda one druge koji se suprotstavljaju proglašava politikantima, a sam je inicirao i sam je sve uveo u politikantske vode. Ta njezina knjiga privukla je puno više medijske pažnje nego što zaslužuje, ali to je razumljivo. Nacionalizam je riječ koju mnogi koriste kao crvenom krpom kad žele iritirati javnost, a i čim se bavite odnosima Srba i Hrvata, to je politički i medijski zanimljivo. To je uostalom i razlog zašto je doktorica Kordić gost emisije Nedjeljom u 2, ali netko tko se doista ozbiljno i znanstveno bavi hrvatskim jezikom i njegovom poviješću, kao primjerice akademik Radoslav Katičić koji je nedavno objavio vrlo fundamentalnu knjigu o toj temi. Poštovani gledatelji, dobar dan. Danas na dan europarlamentarnih izbora, eto, raspravljamo u studiju Hrvatske televizije o hrvatskom jeziku ili o tome kako taj jezik treba nazivati, ali naravno ne samo o tome. Jezik je tema dominantna, gošća je lingvistica Snježana Kordić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Kaže jedna od sugovornica u prilogu Slavenka Drakulić, vi ste jako hrabra i interesantna osoba. Doživljavate sebe hrabrom osobom, sad naravno vi ćete reći da skromna sam, pa ne, ali... Ne radi se ovdje u stvari uopće o hrabrosti. Ovdje se radi o onome da čovjek jednostavno radi odgovorno ono što mu je struka. Meni je struka lingvistika, bavim se proučavanjem jezika i bilo mi je od velike pomoći što sam dobila mogućnost da radim na njemačkim fakultetima koji su spomenuti ovdje u prilogu. I tamo sam se susrela sa prekrasnom lingvističkom literaturom na svim mogućim jezicima. Sve knjige svijeta su dostupne tamo u svakoj knjižnici. To je nešto neusporedivo sa situacijom kakva je ovdje u Hrvatskoj. I kad vi iščitavate te knjige, onda je iz toga došlo i zanimanje za ovu temu što su spomenuli da sam se ja prije bavila baš gramatičkim temama, sintaktičkim temama i dobila zahvaljujući tome izvrsne prikaze u inozemstvu i tako dalje. Ali onda sam se počela zanimati za ovu temu koja je u stvari osnovna. Jesu li hrvatski i srpski jedan jezik ili su to dva jezika? Odnosno 4 danas, jer ne smijemo zaboraviti i bošnjački, odnosno bosanski kako ga zovu, i crnogorski. To me strašno zanimalo zato što ja dolazim iz hrvatske sredine. Ja sam produkt, da tako kažem, hrvatskog školovanja. I kad sam dobila mogućnost vidjeti kako se u Njemačkoj gleda na ta pitanja na osnovi lingvističkih kriterija, onda sam vidjela da smo ovdje doista u jednoj ogromnoj zabludi. Dobro, kako vi odlazite iz Hrvatske s uvjerenjem jednim, pa onda pod dokazom koji ste našli tamo od mnogih sociologa i lingvista dolazite do drugog zaključka ili o čemu se radi? Meni je oduvijek bilo nekako čudno da su to kao različiti jezici s obzirom da se tako dobro razumijemo. I međutim čovjek ovdje ne može dobiti uvid na to kako izgledaju lingvistički, odnosno sociolingvistički kriteriji. Kad tamo iščitava inozemnu literaturu, njemačku, englesku, dakle nastalu na svim stranama svijeta, onda vidi da ta razumljivost je sociolingvistički kriterij, da je to čak glavni kriterij naspram svih drugih koji se koriste u sociolingvistici. Zašto? Pa jezik se definira kao sredstvo za sporazumijevanje. To stoji u svakoj njegovoj definiciji. A ključ sporazumijevanja je razumjeti sugovornika. Tako da inozemni lingvisti, na primjer njemački sociolingvist, kaže da je čak znak provincijalizma u struci
kad hrvatski, evo čuli smo 2 akademika danas ovdje, kad hrvatski akademici ne uzimaju u obzir kriterij razumljivosti. Jer on je sve prisutan svuda u svijetu, on je ključni i on je od davnina do danas osnovni za razlikovanje i utvrđivanje radi li se o 2 jezika ili se radi o jednom jeziku. Mi smo odmah in medias res, međutim, ono što vas želim pitati, a to je odakle vaše zanimanje za lingvistiku? Kako čovjek postane lingvist? Dakle, jer je to došlo već negdje u srednjoj školi sa zanimanjem, ne znam, za književnost, pa onda studirate kroatistiku, ili kako se čovjek jednostavno usmjeri u to da postane lingvist? I što lingvisti rade? To uopće nije čudno, to zanimanje za jezik, jer nama svima je jezik strašno važan. Čovjek koji ne može govoriti smatra se invalidom. Nijem čovjek je invalid. Prema tome nije ništa neobično to što se ja također zanimam za jezik. I ta znanja jezika, odnosno znanja lingvistička, to je nešto drugo od toga koliko vi jezika znate. To je znati kako jezik funkcionira, za usporedbu. Svi ljudi znaju trčati. A biolog zna i navesti koje mišiće ljudi koriste dok trče. I to znanje čovjeku obično nije potrebno. On odlično trči bez toga, stvarno mu to ne treba. To je isto kao i kod lingvista. Znači, lingvisti, svi ljudi izvrsno govore, mislim, znaju svoj jezik, koriste ga. Ali lingvist zna nešto reći o tome kako jezik funkcionira, što je njegova struktura. Lingvistička znanja običnom čovjeku ispada nisu korisna, nisu mu potrebna, ali ako uči strani jezik, teoretski može mu pomoći da bolje sazna nešto o strukturi tog jezika. I lingvistička znanja su ono što nam omogućava da danas, kogod ima spoj s internetom, može u sekundi dobiti prijevod s bilo kojeg jezika na svoj jezik. To je zahvaljujući lingvistima, to je takozvano mašinsko prevođenje. Ili, na primjer, na mobitelu postoje aplikacije koje vam omogućavaju da vi nešto izgovorite i u sekundi to dobijete napisano. Znači, to je sve zahvaljujući lingvistima. Također, lingvistička znanja vas prave otpornima na neke manipulacije koje se događaju u društvu. Recimo, jedna manipulacija koja je kod nas prisutna je kada grupa ljudi počne govoriti da jezik ovdje ne valja u Hrvatskoj, da ga treba čistiti, da je nekad bilo bolje stanje jezika i da prema tome svi trebamo ulagati napore da se to čisti. Lingvist, zahvaljujući svom obrazovanju, zna da to nije istina. Međutim, lingvisti u Hrvatskoj, dobar dio njih misli drugčije. Nije baš tako. Pa upravo to je ponovo kao i kod one prve teme koje smo imali, kakav je status kriterija međusobne razumljivosti u sociolingvistici, gdje smo čuli 2 hrvatska akademika kažu ne, to nema veze sa sociolingvistikom, a suprotno je u svijetu. Tako isto i u vezi sa čišćenjem jezika. Lingvisti u svijetu, to je standard spoznaja lingvista u svijetu, da jednostavno ne postoji nešto što je čist jezik, da nijedan jezik nikad nije bio čist i da samo osobe koje nisu lingvistički obrazovane mogu zastupati tezu da je jezik potrebno čistiti. Vi kažete da je purizam ili čišćenje jezika ekvivalent ksenofobiji i pretjeranoj društvenoj potrebi za razgraničavanjem, odnosno to citirate, ako se ne varam, u knjizi, ili je to vaša misla? Sad više ne, ja citiram u knjizi, mislim, neko je spomenuo ovdje, jedan od akademika u svom prilogu, da mnogo citata ima u knjizi, međutim, ako ste znanstvenik, vi ste dužni citirati sve one koji su prije vas o nekoj temi napisali određene spoznaje. Tako i ovo što ste vi rekli, naravno citat jednog inozemnog znanstvenika. Pa da, znači ljudi koji smatraju da jezik se kvari, ima u svim društvima. Međutim, ono što je razlika, jer to je tipično za laike, istraživači jezika su utvrdili da praktično u svakoj jezičnoj zajednici se može naći ljudi, i obično su to pripadnici starije generacije, koji smatraju da jezik se kvari, da jezik propada sudeći po tome kako ga koristi mlada generacija. Tako je, to se smatra da je to dio onog mita o zlatnom dobu, uvjerenja da je nekad postalo neko idealno stanje jezika koje se trebamo ponovo vratiti. Međutim, činjenica je, ne postoji stanje jezika idealno za sva vremena. Dobro, što ćemo sa onim novotarijama, da tako kažem, u jeziku, pa ajmo pokušavati govoriti u primjerima. Ja ću vas pitati ono što mi novinari i političari u zadnje vrijeme vrlo koristimo riječ
koja se izgovara sa outsourcing ili outsourcanje. Recimo, to je nešto što za golemu većinu ljudi u Hrvatskoj ne predstavlja ništa, jer jednostavno ne znaju što ona znači. Treba li se takvih situacija na neki način, treba li takve situacije izbjegavati ili je to normalan razvoj jezika pa će outsourcing sutra biti razumljiv svima i nema potrebe da ga izbjegavamo? Mi ne znamo što će biti sutra. Znanstvenik isto ne može nikad znati što će biti sutra. Ali ono što treba znanstvenik koji je upućen u jezik govoriti, to je da sve promjene koje se događaju u jeziku dolaze iz mase govornika. Jezik se neprestano mijenja i od 19. stoljeća pa do danas jezik se razlikuje. Zašto? Zato što su se promijenili uvjeti života. I jezik se prilagođava, to jest mi ga prilagođavamo promjeni uvjeta života, tako da je u stvari jezik u svakoj situaciji, u svako doba idealan potrebama toga vremena. Što mislite konkretno za ovaj primjer koji sam vam naveo? Kako to ide? Znači, ljudi uzimaju riječi i koriste orijentirajući se po tome da postignu što veći uspjeh u svojoj okolini. Znači, osoba koja upotrebi tu riječ, ona računa, ovisno o situaciji s kim se priča, ja ću napraviti utisak na tu osobu, ispašće da sam obrazovan, znam engleski jezik. Engleski jezik je danas najprestižniji jezik na svijetu. Usput rečeno, jer smo spominjali čistoću i strane riječi, engleski jezik se sastoji 80% od stranih riječi, a kako vidimo nije ga to ništa upropastilo, nego se proširio po svim kontinentima i ljudi svuda nastoje kroz znanje engleskog jezika pokazati koliko su obrazovani, koliko su upućeni u novu tehnologiju, koliko su moderni, koliko su kozmopoliti. Dakle, jezik engleski nosi sa sobom niz prestižnih svojstava koja su dijelom i rezultat toga što ga govori ogroman broj ljudi u svijetu. Ta prestižna svojstva su i rezultat ekonomske snage država u kojima se govori taj jezik. One su rezultati toga što ljudi smatraju da će znanjem engleskog jezika moći putovati, da će naći možda neki dobar posao negdje u svijetu. Dakle, računaju da će korištenjem engleskog jezika imati u stvari bolji život. Kako vi gledate na to? Ajde da vas ovako pitam, možete mi razdvojiti Snježanu Kordić kao osobu i Snježanu Kordić kao lingvisticu, ali recimo, ja sam se našao u situaciji pre neki dan da sam sjedio s čovjekom koji je bio sve ovo o čemu vi govorite. Dakle, upotrebljavao je hrpu engleskih riječi želeći dočarati na ovaj ili onaj način što misli o određenoj temi. Moram priznati da ja ne znam, jesam ja jezični nacionalist ako mi je sve to u određenom trenutku počelo ići na živce. Ne, naravno da niste. Dakle, o čemu se radi? Radi se o tome, da kažem ponovo, svako od nas želi postići uspjeh kad govori. Znači, konkretno, osoba koja je s vama pričala htjela je vas impresionirati. Da, postigla suprotan efekt, da. Točno. I što? Osoba tada vidi da rezultat koji je htjela postići nije uslijedio i ona sama se korigira sljedeći puta. Znači, to je ta samoregulativa. Svako od nas donekle i eksperimentira u svom načinu izražavanja. Svako od nas ima svoj stil. I naš stil nije ujednačen čitav život. Mi mijenjamo vlastiti stil. Mi smatramo da ga unapređujemo zato što jednostavno prilagođavamo se reakcijama koje dobivamo, povratnim informacijama koje dobivamo od sugovornika. Ako vidim da me osoba gleda s divljenjem, ako vidim da je jako ljubazna prema meni, ja ću nastaviti koristiti stil koji sam koristila u tom razgovoru. Ako vidim da osoba na određen način je pokazala nekakvu negativnu reakciju, da nije impresionirana, ja ću eventualno razmisliti i promijeniti svoj stil sljedeći puta. To je ta samoregulativa koja se pokaže. Može li jezik biti prilagođen ovome o čemu vi govorite, odnosno činjenici kakvu reakciju očekujemo od sugovornika? Dakle, možemo i ovako govoriti i onako govoriti. Postoje li neki jezični standardi? Mi možemo govoriti i ovako i onako. Stvar je u tome, naravno, da svako od nas raspolaže, to se zove komunikacijska kompetencija, to je, raspolažemo čak sa više stilova, ovisno o tome s kim pričamo. Svako od nas priča na jedan način kad razgovara s djetetom od 4 godine, priča na drugčiji način kad razgovara sa šefom, priča na treći način kad razgovara s nekim koji je njemu podređen na poslu, priča na četvrti način kad sa službenicom u banci, na peti način s nekim u disko klubu i tako dalje. I smatra se da je stranca nekoga koje je naučio neki jezik, moguće prepoznati kao stranca baš po tome što u stvari ne raspolaže sa svim tim stilovima, nego na ujednačen način priča u svim situacijama. Znači, mi posjedujemo to i prema tome to je nešto što odlično koristimo svi. Vratimo se na temu jezičnog čistunstva, odnosno purizma. Vi u knjizi navodite da je taj purizam bio najviše zastupljen i najviše je cvjetao u doba Trećeg rajha.
Možete li opisati situaciju koju ste tamo opisali u knjizi i povući neku paralelu s Hrvatskom jer i vi je nalazite? Kad sam malo prije spomenula da u svakom društvu ima takvih pojedinaca koji smatraju da se jezik kvari, da ga treba čistiti, mogu se to nastaviti u vezi s ovim pa reći razlika međutim od društva do društva, hoće li ti pojedinci dobiti poziciju moći? Hoće li ih poduprijeti političari i omogućiti im da onda kroz udžbenike i kroz medije, na primjer televiziju, usađuju te svoje neznanstvene, nelingvističke poglede u širu populaciju. I to je razlika između današnje Hrvatske i današnje Njemačke. U današnjoj Njemačkoj ne postoje televizijske emisije u kojima bi se govorilo o tome treba čistiti jezik, purizam je pozitivna stvar, vi ne znate dobro ispravno govoriti njemački jezik. Tako nešto ne postoji na njemačkoj televiziji. Tako nešto ne postoji ni u školskim udžbenicima u Njemačkoj, tako nešto ne postoji u nastavnom planu i programu u Njemačkoj. U Hrvatskoj je situacija suprotna. Spomenuli ste da u knjizi navodim da je u doba Trećeg rajha to bilo u Njemačkoj. Dakle, u prošlosti Njemačke je bila ista situacija. Bile su na poziciji moći osobe koje su govorile treba čistiti njemački jezik, treba vraćati ono što je bilo u stara vremena, treba tjerati strane riječi van. I to je bilo znači tada i to je bilo također i u fašističkoj, u doba fašizma u Italiji. I sva istraživanja pokazuju da doista postoji povezanost između purizma i nacionalizma. Da je purizam sredstvo usađivanja i širenja nacionalizma. Jer se ljude uvježbava da na sve gledaju kao, recimo u slučaju Hrvatske, sve klasificiraju ili kao hrvatsko ili kao nehrvatsko i da onda što je hrvatsko proglašavaju dobrim, što dolazi navodno iz vlastite nacije, jer u stvari za riječ je upitno, većinom ne dolazi iz vlastite nacije. Ali dakle da ono što se smatra da dolazi iz vlastite nacije gledaju kao pozitivno, kao dobro, a ono što navodno dolazi ili doista dolazi iz drugih nacija da se klasificira kao štetno i kao zlo. Znači, jačanje nacionalizma se postiže kroz purizam, a purizam je potpuno suprotan od znanosti. Da pokušavamo gledatelju to nekako plastično prikazati ovo o čemu govorite, opet ću se vratiti na riječ outsourcing. Što mislite? Treba li se prema njoj određivati na način da je ona bolja za korištenje od recimo neke hrvatske riječi koja bi bila izmještanje poslova? Treba li koristiti ovu razumljiviju riječ, da tako kažem, ili je sasvim svejedno po vama? Dakle, ajmo ovako. Ljudi koji se izražavaju u svakodnevnom govoru naspram ljudi poput mene koji rade u javnom mediju. Dakle, kakva je tu stvar konkretno sa ovom riječi? Pokušavam kroz jedan primjer objasniti ovo o čemu govorimo. Stvar je u tome, mene ne iznenađuje pitanje, zato što kroz djelovanje naših jezikoslovaca je došlo do toga da ljudi misle jezik, to je samo ispravno ili neispravno. Međutim, u lingvistici je poznato da ne može se tako gledati na jezik. Znači, već pola stoljeća lingvisti u svijetu opisuju jezik. Oni su potpuno odbacili pogled na jezik koji bi govorio ovo je dobro, ovo je loše, ovo je ispravna riječ, ovo je neispravna riječ. Znači, smatra se da je ključ lingvistike kao znanosti opisivati jezičnu upotrebu, bilježiti kako ljudi koriste jezik, a ne propisivati ljudima kako treba koristiti jezik. Naime, svojstvo svake znanosti je da opisuje stvarnost. Nijedna znanost ne može propisivati stvarnost. Dobro, lingvistika je također znanost. Neka je to tako za, da tako kažem, obične ljude. Ali mogu li ja sebi kao televizijski voditelj dozvoliti da upotrebljavam riječi ili jednu riječ ili više njih koje recimo ne razumije 90% ljudi? Mora li neko voditi računa o tome? Vodite vi računa o tome sami. Znači, tu je ponovo ta samoregulativa koja je osnovno svojstvo jezika i koja omogućava da se jezik ni ne kvari, ni ne propada, nego da je uvijek u stvari izvrstan, zato što se mi sami govornici stalno korigiramo. Mi sami stalno taj jezik glancamo, dorađujemo, sređujemo. Znači, vi uvijek dobijete povratnu informaciju i ta informacija je ili pozitivna ili negativna. I vi, naravno, onda svoju jezičnu upotrebu ravnate prema tome. A vi imate i zanimljivo stajalište oko lektora. Koja je njihova uloga? Dakle, ja, evo imam ovdje napisano par stranica teksta u pripremi ove emisije. Pročitao sam knjigu Jezik i nacionalizam i pročitao sam još neke članke o vama i pripremio sam si neka pitanja. Sada, pretpostavka je da ja sad sve to moram odnijeti lektoru, jer ako nešto čitam, da to treba biti lektorski pregledano. Kako je vaše mišljenje o tome? Znači, kao i kod prethodnih tema što smo zaključili u ovoj emisiji za sad, da jednostavno potpuno se razlikuje ono što ovdje jezikoslovci kažu da je normalno od onoga što internacionalna svjetska lingvistika kaže
da je lingvistika. Dobivate potpuno ovdje jednu suprotnu sliku o sociolingvistici i lingvistici nego što je ona u stvarnosti. Tako isto i sa lektorima. Potpuno isto s lektorima. Dakle, nigdje u svijetu nema ovo što je kod nas. A to je da lektori ispravljaju tekstove odraslim pismenim ljudima koji ih na svom materinskom jeziku pišu. To nema nigdje. Znači da lektori čak pritom i ne pitaju autora slaže li se s tim da mu nešto izmjene. Da lektori vrše znači nekakav odstrel riječi navedenih na nekakvim listama nepodobnosti. To je vani u inozemstvu nezamislivo. U inozemstvu ne postoji uopće takva institucija lektora. Redaktori postoje. Ako postoji ponegdje lektor, u Austriji, na primjer, on radi sasvim drugi posao od onoga što mi mislimo da lektori radi. Kako će ovo opravdati ti ljudi svoje zanimanje? Znači, on ne radi to, nego lektor pročita tekst. I onda, budući da on ima drugi kut gledanja na te rečenice i na sadržaj od autora, on može autoru ukazati na to, gledaj, ovo u tekstu ti nije uopće jasno. Što si htio reći u ovom rečenicom? Recimo, ja nisam razumio što je osnovna poruka kod ovog dijela tvoga teksta. Znači, lektori pomažu autoru kolegijalno da tekst postane jasniji za publiku, prohodniji za publiku. Eto, to je to. A kod nas je potpuno nešto drugo. Dakle, ja ne bi trebao ovu lektoru nositi na lekturu, odnosno ako bi prihvatiti eventualno sugestiju o jasnoći teksta. Što je s piscima, recimo? Trebaju li oni svoja djela davati književnici na lekturu? Naravno da to individualno ovisi o svakoj osobi, kako ona želi. Dakle, jezik je sloboda, jezik je prostor slobode. To je ono što je narušeno u stvari kod nas u Hrvatskoj. Narušeno je zbog toga što jezikoslovci, akademici tako kažu, niko ne zna dobro jezik, jezik treba stalno ispravljati, jezik treba čistiti, usađuju ljudima osjećaj krivice, jednu kolektivnu neurozu da niko ne zna dobro jezik, a to nije točno, ljudi znaju odlično jezik. I prema tome, vi odlučujete sami hoćete li nositi to kod lektora ili nećete nositi kod lektora. Znajući sve ovo, znate da ga ne trebate nositi kod lektora, jer ovisi o vama i također i kod književnika ista takva stvar. Mislim, sve je stvar vlastite odluke. Umjetnički jezik je pogotovo stvar slobode. Znači, književnici u stvari ne bi trebali, to je njihovo pravo, da tako kažem. To je pravo koje im garantira lingvistika kao znanost, jer lingvistika opisuje znanost, opisuje jezik, a ne propisuje ga, a to je i pravo koje im garantira Povelja Ujedinjenih naroda. Jer Povelja Ujedinjenih naroda garantira svakoj osobi pravo da se slobodno izražava na svom jeziku. Prema tome, ovakva institucija lektora kakav postoji kod nas je u stvari u suprotnosti i sa znanstvenim pogledom na jezik i u suprotnosti je sa Poveljom Ujedinjenih naroda. Kada govorimo o jeziku, vi za hrvatski jezik tvrdite da se radi o policentričnom jeziku. Što to znači? Možete li ovdje pojasniti? Vidjeli smo i u prilogu neke objekcije na tu temu, pa malo da uđemo u priču o samom nazivu jezika. U stvari, to je vrlo jednostavno reći i vrlo jednostavno razumjeti čak i laicima kad im se opiše na osnovi primjera. Na primjer, kad gledamo film na engleskom jeziku. Uopće ne moramo biti stručnjaci za engleski jezik, a svejedno prepoznajemo da li taj film dolazi iz Amerike ili dolazi iz Velike Britanije. Zato što čujemo razlike. Razlikuje se izgovor skoro svake riječi, razlikuje se gramatika, razlikuje se izbor riječi. Postoje čak i razlike u pravopisu. Znači imamo situaciju da nekoliko nacija govori zajedničkim jezikom u kojem postoje razlike. Kako znamo da je zajednički jezik? Pa tako što govornici, Amerikanci i Britanci, ne trebaju prevodilaca kad razgovaraju. Znači oni se međusobno razumiju. Još jedna situacija nama u susjedstvu relativnom, to su Austrijanci, Njemci i većina švicarske nacije. Austrijanac i Njemac razgovaraju međusobno, tečno razgovaraju, međutim vi svejedno odmah prepoznajete ko od njih dolazi iz Austrije, a ko dolazi iz Njemačke. Zato što postoje razlike u izgovoru, postoje razlike u gramatici, postoje razlike u sintaksi. Kad gledate dnevnik na njemačkom jeziku, odmah prepoznate je li to sad dnevnik iz Austrije ili je dnevnik iz Njemačke zbog svih tih razlika. Međutim, budući da tečno razgovaraju govornici, radi se o jednom jeziku. I mogu navesti par primjera. Evo, Austrijanac kaže karfiol, Njemac kaže blumenkohl. Austrijanac kaže palačinke, Njemac kaže pfannkuchen. Austrijanac kaže paradajza, Njemac kaže tomaten. Austrijanac kaže matura, Njemac kaže abitur. Austrijanac parlament naziva Nationalrat, a Njemac ga naziva Bundestag. I tako mogli bismo nastaviti nabrati do sutra. Ali to ne znači da su to dva jezika? Upravo to. Znači, naravno da ne znači da su dva jezika, zato što unatoč tim razlikama govornici tečno
razgovaraju. Znači, oni jesu različite nacije, Austrijanci su vrlo ponosna nacija i oni bi smatrali da je neko elementarno neobrazovan ako bi ih smatrao Nijemcima zato što govore isti jezik kao Nijemci i zato što svoj jezik zovu njemački. Ajmo pokušati utvrditi koji su to kriteriji o kojima se rukovodimo kada jedan jezik nazivamo istim. Postoje li? Dakle, ovdje ste spomenuli razumljivost. Neki su je doveli u prilogu u pitanje. Ima li još kakvih kriterija? Ima, naravno. Ovo situacija kakva je sa njemačkim jezikom i kakva je sa engleskim jezikom i kakva je na kraju konca i s jezikom o kojem mi ovdje sad govorimo, to se u sociolingvistici opisuje kao policentrični jezik zato što svaki taj jezik ima nekoliko centara. Svaka nacija je jedan centar. Svi ti centri su ravnopravni. Svaki centar potpuno samostalno i slobodno uređuje svoj jezik, piše gramatike, pravopise, rječnika kako god hoće, bez ikakvog dogovaranja sa nekom drugom državom, sa nekim drugim centrom tog jezika. Ništa se ne ujednačuju, ništa se ne događa u vezi sa razlikama. Te razlike postoje. Recimo, njemački jezik, on nikad nije bio ujednačen jezik. On je uvijek je postala austrijska varijanta, uvijek je postala švicarska varijanta, uvijek je postala njemačka varijanta. To se može pratiti već od 11. stoljeća pa do danas. Dakle, vidimo, situacija je potpuno ista kao i kod nas. I kod nas jezik nikad nije bio ujednačen, nego je stalno bio od svoje standardizacije u 19. stoljeću policentričan. Znači, u sociolingvistici ta teorija policentričnosti postoji već pola stoljeća, ona je u svijetu opće prihvaćena i primjenjuje se na opis mnoštva jezika u svijetu. Koji su to kriteriji? Već smo naveli kriterij međusobne razumljivosti, to je sociolingvistički kriterij i on je međusobno nadređen čak drugim kriterijima i u sociolingvistici se smatra ako govornici koji se testira ih se pomoću bilo da im se da koherentan tekst koji oni trebaju, onda testira se nizom pitanja jesu li ga razumjeli ili ga nisu razumjeli, ili im se daju izolirane rečenice, pa se onda postavljaju pitanja o tim izoliranim rečenicama. Znači, postoje testovi u lingvistici kako se testira međusobna razumljivost i smatra se da ukoliko se pokaže da je stupanj međusobne razumljivosti između 75-85% ili više, onda se radi o jednom jeziku. To je drugi kriterij. Samo jedna digresija. Jesu li rađene takve analize za srpski i hrvatski? Koliko je tu podudarnost? Ne, nisu. Dakle, to je zanimljivo da kod nas uopće niko ne poteže pitanje ajmo testirati međusobnu razumljivost. Ja mislim da je jednostavno jasno i našim akademicima da ukoliko bi se krenulo testirati međusobnu razumljivost da bismo dobili kriterij koji je daleko veći od onog postotka. Na kraju konca imamo iskustvo iz svakodnevice. Ja znam da ste vi imali goste iz Srbije u svojoj emisiji i vi pritom niste imali neku treću osobu ovdje koja bi prevodila što kažete vi, što kaže gost iz Srbije, nego bila je potpuna međusobna razumljivost između vas. I računali ste naravno da će vaša publika, gledatelji, gledateljice, da će razumjeti sve što se priča, jer inače biste im osigurali simultano prevođenje. Znači, imamo u svakodnevici odmah očiti rezultat da je kod nas međusobna razumljivost najveća moguća. Sad, vi ste pitali koji je još kriterij. Koji je još kriterij? Tako je. Znači, postoji kriterij koji je mjerenje količine istoga u jeziku, naspram količine različitoga u jeziku. Mi smo već spomenuli neke razlike, na primjeru austrijske varijante njemačkoga i njemačke varijante njemačkoga. I znači, kad se to gleda, onda se gleda sve što je u jeziku. Znači, gleda se koji su suglasnici u ovome jeziku, koliko ih ima i koji su. Koji su samoglasnici, koliko ih je. Zatim se gleda koliko ima padeža, koji su, kako se konjugiraju glagoli, koja su glagolska vremena, kako se ona tvore i tako dalje. Dakle, ne moram nabrati jer emisija traje samo sat vremena. Znači, sve to se mjeri. I vi ste mislili, pa kako se ti Njemci i Austrijanci ipak razumiju? Evo, nabrali smo neke razlike, rekli postoji u svim područjima ljudskog života, od kućanstva do administracije, državne uprave i tako dalje. Pa, jezik je nešto ogromno. Jezik je ogromno nešto i prema tome ta količina razlika koju mi, na primjer, imamo prema jeziku u Srbiji, jeziku u Bosni i Crnoj Gori, ona je neznatna naspram svega onoga što je u jeziku isto. Dobro, dakle, da vas prekinem sada, zaključak je da se radi da se radi o istom jeziku. To je točno. Što se tiče ovog mjerenja istosti, različitosti, naši nisu lingvisti ni to mjerili, ali inozemni lingvisti neki su pokušavali to mjeriti i dali rezultate. Znači, mjerili su to za
jezik u Hrvatskoj, jezik u Bosni, jezik u Srbiji, Crna Gora slučajno nije bila uključena i test je bio, znači mora biti 50% apsolutne identičnosti da bi se radilo o varijantama istog policentričnog jezika i u našem slučaju postotak je bio 75 i više. Znači jednoznačno smo dobili rezultat da je istost upravo tolika da se mirne duše kaže radi se o varijantama jednog policentričnog jezika. Ali htjela bih reći, onda se stalno govori o razlikama. I ljudi misle, razlike su ogromne. Ali zašto tako ljudi misle? Zato što se postigla pomoću medija i škola fokusiranost na razlike. Znači mediji i škole govore samo o razlikama, a ne spominju ono što je isto. To je, ja bih usporedila to sa jednim istraživanjem koje američki jedan psiholog sproveo. On je istraživao zašto ljudi igraju lutriju. Kaže, zato što nemaju objektivan uvid u to kolika je šansa ili koliki je omjer dobiti naspram izgubiti. A zašto nemaju uvid objektivan u to? Zato što, kaže, na televiziji vide onoga ko je dobio, a ne vide one koji su izgubili. Kad bi im televizija htjela dati objektivan uvid u mogućnost između izgubiti i dobiti, kaže, trebalo bi prvo godinu dana, non stop, bez pauze za ručak i tako da emitiraju ove koji su izgubili. Ja nisam dobio, ja nisam dobio, ja nisam dobio. I tako non stop godinu dana. To isto i sa jezikom. Što ćemo mi sa ovom argumentacijom koju smo čuli od nekih drugih lingvista koji kažu, dakle, razumljivost nije i ne bi trebala biti dominantan kriterij. Akademik Damjanović kaže, pokušajte 5 minuta govoriti srpskim standardom, Hrvat neka pokuša 5 minuta govoriti srpskim standardom, a Srbin 5 minuta hrvatskim standardom, pa ćemo vidjeti kolike su razlike. Pa jednostavno je, potpuno jednostavno. Dakle, Austrijanac ne govori 5 minuta njemačkim standardom, da tako kažem. Austrijanac govori svoju varijantu, kao i mi. On uopće ne prelazi na njemačku varijantu. Kad dođe u Njemačku, govori svojom varijantom. Isto tako i Njemac kad dođe u Austriju. Ili Amerikanac i Britanac. Znači, Amerikanac, zašto bi on govorio 5 minuta britansku varijantu, ili australijsku varijantu, ili kanadsku varijantu, ili južnoafričku varijantu i obrnuto. Znači, ovo što naši akademici govore, nažalost, pokazuje da uopće nemaju dodira sa svjetskim pogledom na lingvistiku. Što ćemo s nazivom jezika? Znači, tu je u principu situacija jednostavna. Znači, to je, evo, kao što znanstvenici kemičari koriste naziv natrijev klorid. I današnje generacije kemičara naslijedile su taj naziv od prijašnjih generacija kemičara. A laici čitavo to vrijeme govore sol. I nikom ništa. Niko od laika ne traži da ne govore sol, nego da govore natrijev klorid, ali naravno da ni laici znanstveniku ne kažu, a niti ne smiješ koristiti riječ natrijev klorid, moraš i ti govoriti sol. Znači, radi se o dvije potpuno različite razine i naši jezikoslovci, nažalost, u principu neistinito brkaju te dvije razine i oni jednostavno kažu, aha, ako je to u lingvistici, tu se radi sad o nekom nametanju narodu, što naravno nije istina. Niko narodu ni prije nije nametao, niti mu sad nameće, nego se jednostavno, ako nekome smeta kad vidi da inozemni lingvist koristi naziv dvodjelni, onda ima problem ta osoba određenu, znači, netrpeljivost prema drugoj naciji koja govori istim jezikom. Pokušavam sad stvar pojednostaviti. Dakle, vi mislite da bi obični ljudi trebali nazivati jezik kako god misle da treba, a da bi lingvisti trebali imati jedan zajednički naziv. Koji je to za lingviste, a za ljude više manje? Znači, da. To je jako važno u principu reći, baš zato što su naši jezikoslovci usadili u populaciji shvaćanje da nešto će se nasilno tražiti od ljudi ukoliko se kaže da govore istim policentričnim jezikom kao i Srbi, Bošnjaci i Crnogorci. Neće se ništa tražiti od ljudi, jer vidimo da se ništa nije tražilo i ne traži niti od Austrijanaca, niti od Švicaraca, niti od Amerikanaca, niti, ne znam, sad bi mogla Latinsku Ameriku čitamo nabrati i tako dalje. Isto tako i s nazivom jezika. Naši jezikoslovci kažu, ime jezika, to je nešto najvažnije na svijetu, ta jedna riječ je važnija od svih drugih riječi u jeziku i tako dalje, to je ključ opstanka. Međutim, to nije istina. Istraživači koji su širom svijeta gledali kako se nazivaju jezici, utvrdili su da izvorno u većini jezičnih zajednica uopće nije postojao naziv za jezik, nego su oni svoj jezik jednostavno zvali naš jezik. Mi sad imamo dominantno razmišljanje da se ovdje radi o hrvatskom jeziku. Kako bi taj jezik trebalo nazivati? Pa, znači, u doba kada je taj jezik standardiziran, to je bilo u 19. stoljeću. To je u jednoj doba kada je nastala moderna lingvistika. Onda je došao
prijedlog za naziv jezika ne od nekog Hrvata, ne od nekog Srbina, nego je došao s njemačkog govornog područja. Znači, došao je od znanstvenika iz Beča koji su rekli, pa taj jezik se u narodu svakako naziva, a to nije praktično za znanost. Idemo jednostavno uzeti krajnje rubne dijelove te zone gdje se govori taj jezik i tako su dobili dvodjelno ime srpsko-hrvatski. Znači, u lingvistici je uobičajeno da se po nekoj šire poznatoj grupi govornika naziva jezik, da bi se otprilike mogao locirati gdje se taj jezik govori. I najčešće je to jedna grupa. Vidimo da je njemački jednodjelno ime. Austrijanci ne vide naziv svoje nacije u tom jeziku, ne vide ga ni Švicarci. Također ni Amerikanci ne vide naziv svoje nacije u tom jeziku, ne vide ni Kanađani i tako dalje. U ovom slučaju, eto, znanstvenici su uzeli dvodjelno ime. To dvodjelno ime je s njemačkog govornog područja došlo u Zagreb. Prvo se upotrijebilo u zagrebačkim gramatikama, 1854. Vjekoslav Babukić je imao taj dvodjelni naziv i onda je iz zagrebačkih gramatika proširilo se na gramatiku u inozemstvu, na talijanskom jeziku, francuskom jeziku, njemačkom jeziku, engleskom jeziku. Sve to je bilo 100 godina prije prve Jugoslavije, dakle prije prve zajedničke države Srba i Hrvata, što znači da niti naziv jezika, niti sam jezik nema veze sa državom Jugoslavijom. Vi mislite dakle da bi se u lingvističkim krugovima taj jezik trebao nazivati srpsko-hrvatskim? Pa svi prigovori tome nazivu nisu znanstvene prirode. I kad pogledamo kakva je situacija s jezikom. Dakle, zašto ne hrvatsko-srpski? Tako je, naravno. Znači, u principu mogao bi bilo koji naziv, zar ne? Zašto ne? Stvar je, međutim, samo u tome da je jednostavno ovaj naziv postao već u 19. stoljeću ustaljen u znanosti. I onda je bio čitavo vrijeme ustaljen u znanosti. I ako mi danas kažemo, ajmo preći na drugi naziv, na hrvatski, zašto ne? Srpski, zašto ne? Ajmo preći na drugi naziv. To se u inozemstvu shvaća kao da se nešto promijenilo u obimu jezika. Jer zašto inače mijenjati naziv? Prema tome, ako se ide sad na jednodjelnu oznaku, to se shvaća kao da se isključuje sve ono drugo, dakle isključuju se drugi govornici, oni očito ne govore onda tim jezikom. Ako ga zovemo hrvatski, znači Srbi ne govore njime, Bošnjaci ne govore njime i Crnogorci ne govore njime. Ja nažalost moram istaknuti da naši jezikoslovci doista i inzistiraju na jednodjelnom nazivu baš zato što žele da se smatra da se radi o različitim jezicima. Oni se nijednom nisu deklarirali imamo mi tu jedan zajednički policentrični jezik, stvar je samo kako će se on zvati, pa ajmo ga zvati ovako i da iznesu neki prijedlog. Oni to nikad nisu učinili, naprotiv, oni čitavo vrijeme insistiraju to su različiti jezici. Što kažete na znanstveni kriterij koji je spomenut da je politički nekorektno da se taj jezik naziva srpsko-hrvatskim danas? Znači, to nije znanstveni kriterij, ja moram reći, to nije niti sociolingvistički kriterij, to nije ni lingvistički kriterij. Znači, to je stvar odabira onda svakog čovjeka za sebe. Već smo i rekli da... Na tom planu i može moje pitanje. Može li se očekivati da će neko, prošli tjedan sam imao ovdje gosta iz Vukovara, može li se očekivati da će neko ko je stradao u Vukovaru ili ne znam u Srebrenici jezik nazivati srpsko-hrvatskim? Ali zašto bi ga zvao srpsko-hrvatskim? Zašto bi ga zvao? Pa mislim, neka ga svako zove kako god želi. Ovo ime, i to dvodjelno ime, pa ona je važno samo za jednu malu grupicu ljudi, a to su lingvisti. Hoću reći, lingvisti su strašno malobrojna grupa i njima to treba čisto zbog onih standarda kojih se drže i drugi znanstvenici u drugim znanostima. Kemičari u kemiji, biolozi u biologiji i tako dalje. Što misle lingvisti o tom pitanju? U Hrvatskoj su dosta glasni oni koji se ne slažu s vama. Dakle, svi lingvisti, dakle, niko se ne slaže sa time. Ja, nažalost, ne mogu navesti kod nas niti jednog lingvista iz Hrvatske koji bi javno zastupao tezu unatoč sociolingvističkim kriterijima, unatoč lingvističkim kriterijima, unatoč tome što su im već inozemni lingvisti rekli da se ovdje radi o tome da se prave gluhi, naši jezikoslovci, na argumentaciju koju iznose lingvisti, njemački na primjer. Znači, niko od njih nije do sad rekao radi se o jednom jeziku i ne samo to, prave se kao da nikad nisu čuli da se radi o jednom policentričnom jeziku. Znači, radi se o strategiji stalnog ponavljanja, kao da ništa ne dopire do ušiju i radi se o jednoj populističkoj strategiji koju smo imali priliku i danas čuti kada se kaže ja stajem u obranu naroda, u stvari tu neko napada narod, ali nijedan lingvista napada narod, niko nikad nije napadao narod u vezi sa tim, dakle, narod je bio slobodan
da govori jezikom kako god želi i da ga naziva kako želi. Kad kažete da niko u Hrvatskoj od lingvista se ne slaže s vama, jeste li pomislili u nekom trenutku da možda vaša argumentacija, ono što navodite u knjizi, vas je navela na krivi zaključak? Ako se baš nitko ne slaže s vama. Znači, to nije moja argumentacija. To je jako bitno reći. To uopće nije moja argumentacija. Spomenuli su evo i akademici u prilogu da ja tu jako puno citiram strane, inozemne, sociolingviste, lingviste, sociologe i tako dalje. Knjiga je interdisciplinarna, citiram i znanstvenike iz raznih drugih područja. Znači, to nisu moji zaključci. I što je najbolje, to su zaključci naših jezikoslovaca. Ja u knjizi, ali to šute oni o tome, ja u knjizi citiram njih, što su oni pisali. Neka su bila takva vremena, znate pa. Ne, 88. su oni pisali to još uvijek. Imam i citate iz 92. godine kad su isti ti lingvisti, čak zamjenik predsjednika Tuđmana je 92. objavio u inozemstvu na engleskom jeziku članak Serbo-Croatian as polycentric language, dakle srpsko-hrvatski kao policentrični jezik. Znači, naši jezikoslovci nisu korektni što se tiče znanosti. Čak kritike dobivate iz redova onih koji bi vam, ajmo tako reći, koji čak i misle da se radi o istom jeziku. Međutim, evo, Jurica Pavičić u jednom tekstu kaže da vi dosta zanemarujete činjenicu da se jezik promijenio od 90-ih, o kojima najviše pišete u knjizi, do danas. Da danas više nije takav purizam u jeziku kao što je nekada bio. Uvažavate li vi to? Znači, ja ništa ne pišem i ne pričam na pamet. Ja uvijek tražim dokaze, jer ključ znanosti je raditi s dokazima. Ako dokazi pokazuju jedno, onda je to istina. Ako oni pokazuju drugo, čovjek mora odbaciti svoju hipotezu. Znači, tako i u ovom slučaju. Ja sam išla istraživati od 2000. pa do danas kako stvari stoje sa jezičnim purizmom. I ajmo redom. Znači, 2002. je jedan poljski lingvist istraživao jezik medija u Hrvatskoj, znači to je već promjena vlasti bila, i on je utvrdio i objavio to u svojoj knjizi, koja mu je disertacija 2005. godine, da se na planu purizma u Hrvatskoj 2002. nije ništa promijenilo i da se točno može pratiti povezanost medija u nacionalizmu i purizmu, odnosno koji mediji više nacionalističke sadržaje producira, taj ujedno koristi više purizma u jeziku. I njegov zaključak je na osnovi istraživanja obima koje je sproveo da ti mediji sa najviše nacionalizma i purizma su Hrvatska radiotelevizija, tjednik Hrvatsko slovo, novine Večernji list i Vjesnik. Zatim, 2006. godine ministarstvo je donijelo udžbenički standard u kojem piše da se u udžbenicima izbjegavaju nepotrebne tuđice. To je dakle puristička jedna tvrdnja kojom su širom otvorena vrata za sve proizvoljne subjektivne intervencije u jeziku. Jer potpuno je subjektivno što će ko smatrati nepotrebnom tuđicom. Školska knjiga tako, na primjer, kemiju smatra nepotrebnom tuđicom i školska knjiga nudi udžbenik za 7. i 8. razred osnovne škole gdje na naslovnici ne piše kemija, nego piše lučpa. Prije godinu dana ova vlada je ponovo donijela udžbenički standard i u tom udžbeničkom standardu ponovo piše da se u udžbenicima izbjegavaju nepotrebne tuđice. Jedno istraživanje početnica za osnovne škole je pokazalo da se purizam u početnicama čak sve više zahuktava. Da je veći danas nego što je bio početkom 90. godina. I kad pogledamo također kakva je situacija u srednjim školama je u nastavnom planu i programu za 4. razred srednje škole je purizam. I to ne samo za gimnazije, nego i za sve strukovne škole. Znači, bez obzira na to hoćete li biti intelektualac ili ćete biti obrtnik, prolazite kroz nastavu purizma u kojoj se onda šuti o tome da je purizam u stvari suprotan od znanosti i šuti se naravno o povezanosti purizma i nacionalizma. Dobro, što kažete na primjedbu da vi u svojoj knjizi u stvari ne vidite kapilarnu represiju koja je nad jezikom bila rađena tamo prije 90-ih. Opet Jurica Pavičić kaže da bi se moglo prisjetiti situacija da su mu tadašnji lektori, kao i današnji, od 20% riječi su mu u tekstu ponekad znali izbaciti. Dakle, on priča i o osobnom primjeru. A da vi nekako olako prelazite preko tog razdoblja i idealizirate ga. Ja opet nisam ništa gledala čega se ja sjećam, niti sam gledala neka svoja osobna iskustva, nego sam išla istraživati kako je to bilo 60. godina, 70. godina i tako dalje. I išla sam čitati što o tom razdoblju kažu neutralni eksperti iz zapadnoevropskih zemalja. I oni kažu da je jezična politika u Jugoslaviji bila, za razliku od same države koja nije bila demokratska, da je jezična politika bila demokratska i da se i danas uzima kao uzor
usporedbi čak sa zapadnoevropskim državama. Dobro, zanimljiva je vaša, ja se ispričavam što vas prekidam, na tom smo tragu, zanimljiva je i vaša teza da se Jugoslavija upravo raspala. Možete vi reći zbog čega mislite da se raspala? To isto nije moja teza, ništa nisu moje teze. Dakle, sve je to rezultat istraživanjskih radova, čak velikim dijelom i drugih ljudi. Ali moramo spomenuti jednu ključnu stvar koju smo već rekli, kao što se danas ljudi fokusiraju ciljano na razlike. Pa jednostavno gube iz vida koliko je ogromna količina toga što je u jeziku isto. Morali bi non stop mjesecima nabrati što je sve isto, da bismo onda došli, a ovo je jedna razlika, pa onda opet isto. Tako je i sa ovim. Ljudi se fokusiraju na to jer im se stalno ponavlja kroz medije, kroz škole, bio je strašni jezični unitarizam, bilo je strašno jezično nametanje, a onda neke notorne činjenice ljudi čak gube iz vida. Na primjer činjenicu da je čitavo vrijeme u Hrvatskoj, znači od 19. stoljeća, pa kroz prvu Jugoslaviju, pa kroz drugu Jugoslaviju, u Hrvatskoj se stalno pisala i govorila hrvatska standardna varijanta. Znači svuda je slobodno na standardnoj jekavici bilo, udžbenici su bili, škole su bili, televizija je bila, radio je bio, novine su bile, književna djela su bila. Dobro, reći ću vam argument u Jugoslavenskoj narodnoj armiji se jekavicom govorila. Znači, prvo smo ovo konstatirali da znači u Hrvatskoj očito nije bilo jezičnog unitarizma, jer nikad nisu bili pokušaj da se ukine neka od varijanata. Niti da se ukine ekavska varijanta i sve ostalo što ide s njom u Srbiji, niti da se u Hrvatskoj ili Bosni ili ne znam gdje ukine tamošnja varijanta. Sad, ovo što se radi o, što ste spomenuli armiju, znači inozemni istraživači koji su donijeli zaključak da je politika u Jugoslaviji doista bila demokratska i uzorita, oni znaju taj podatak, baš ga i navode da je Govorite o jezičnoj politici. O jezičnoj politici, ne, naravno ne onoj drugoj, to je suprotno, ali o jezičnoj politici kažu da u Jugoslavenskoj narodnoj armiji koristio se kao naredbodavni jezik i jezik obuke, koristila se srpska varijanta. A kažu da je u onom nekakvom političkom i ne znam kakvom kulturnom obrazovanju vojnik mogao koristiti i svoju vlastitu varijantu. I sad oni to ne gledaju kao nešto što bi remetilo tezu o demokratičnosti jezične politike. Zašto? Zato što gledaju primjere dalje iz svijeta. Gledaju primjer, na primjer, sa Indijom, gdje također postoje dvije varijante, hindska, urska i tako dalje. I tamo je u vojsci kao naredbodavni jezik koristila se samo jedna varijanta, ona koja je bila najproširenija. Jer, kaže, razumljivo je da je nužno brzo i efektivno izvršavati naredbe. Mi imamo primjere za takve stvari. Pa evo jezik avijacije. Čovjek bi mogao reći pa to je strašni unitarizam engleskog jezika zato što kompletan aviopromet se odvija na engleskom jeziku. Možemo reći pa svi jezici su dakle u neravnopravnom položaju, pa to je teror i ne znam šta, ali mislim čovjek ipak mora zadržati jedan objektivan pogled na stvarnost i reći ali ne, time se ne ugrožavaju drugi jezici, važnija je nekakva sigurnost u avioprometu. Tako su u vojsci smatrali, važnije da vojnik hop, iste sekunde reagira i radili to. Znači rade to i drugi. Ono što sam vas ovdje pokušavao dobiti od vas, da spomenemo da ste kao citate u vezi propasti Jugoslavije navodili i izjave gdje piše da je Jugoslavija propala zbog etničke ravnoteže. Dakle, pretpostavka je većinska danas, ja mogu si to dozvoliti, ovdje da kažem da je upravo propala iz suprotnih razloga. Međutim, vi navodite autore koji tvrde drugčije. Zašto? Tako je, dakle, niz zapadnoevropskih autora ima tu tezu da je Jugoslavija propala zbog etničke ravnoteže, zato što jednostavno u njoj su se uzgajali nacionalni kolektivi, a potpuno se zanemarilo praviti društvo koje bi se sastojalo od građana, od pojedinaca. Na primjer, za raspodjelu radnih mjesta, za raspodjelu raznih funkcija u društvu i sve strogo se vodilo računa o nacionalnim kvotama. I podređena je bila kvalifikacija i profesionalnost pojedinaca tome. Na primjer, ako se za neko radno mjesto ili za funkciju, ako mora biti da je po nacionalnoj kvoti toliko Hrvata i toliko Srba, onda je potpuno nebitno ako slučajno najkvalificiraniji kandidati su iste nacionalnosti. Oni neće biti primljeni, zato što mora se zadovoljiti nacionalna kvota kako se nijedna nacija ne bi osjećala neravnopravnom. I takav način je u stvari, kažu sistem je bio pravedan prema kolektivima, a nepravedan prema pojedincima. I time se naravno uzgajala, te nacije su bile još u odnosu međusobne konkurencije za resurse i sve je to onda pogodovalo da 90. godina nastane i napravi se jedan međunacionalni konflikt.
Kada izlazite iz ove jezikoslovne teme, kada govorite o razlozima propasti Jugoslavije, da li svjesno riskirate situaciju da vam netko kaže voluntarizam čisti? Što nas zanima, što Snježana Kordić, lingvistica, ima misliti o raspadu Jugoslavije? Naravno, pa to je jasno. Samo da kažem, ja sam živjela u drugoj državi, jednoj 15 godina, koja je savezno organizirana kao Jugoslavija, to je Njemačka, koja se, za razliku od Jugoslavije, koja se od 6 republika sastala, Njemačka se sastoji od 16 i nije se raspala i puno bolje funkcionira i pokazuje da je Jugoslavija imala i tekakvih mana što se tiče organizacije i da je moglo apsolutno bolje biti. Znači, Jugoslavija ima mane, samo o tim manama se u principu ne govori. Govori se o nekim drugima koji nisu bile možda mane. Ne, pitam vas ovdje što mislite kada... Dakle, moram ponovo istaknuti to da znači ja u knjizi ništa ne govorim u svoje ime, nego su to citati brojnih znanstvenika iz raznih područja, iz raznih znanstvenih disciplina. Samo malo, zašto sam uopće išla u te teme? Pa zbog naših jezikoslovaca. Zato što kad ja njima dolazim sa argumentima iz lingvistike, iz dokazima iz lingvistike, oni se odmah prebace na temu narod, država, nacija i tako dalje. I ja sam jednostavno u knjigu namjerno onda uključila znanstveno fundirane spoznaje o tome što su narodi, što su nacije, kako to nastaje, kako s tim izgleda, baš zato da bi na neki način omogućila mladim ljudima u Hrvatskoj da pročitaju nešto drugo što im nije pristupačno na njihovom jeziku u ovoj sredini. Jer znam koliko bi meni značilo da mi je, dok sam bila mlada, neko te spoznaje servirao sa engleskog jezika, njemačkog jezika, francuskog i tako dalje. Ne samo da ste mladima u Hrvatskoj servirali to, dobro, koliko mladi čitaju ovakve knjige na stranu, međutim, vidjeli smo da je vaša knjiga imala reakcije i u Srbiji i u tom dosta negativnih nekih. Tako da neki srpski jezikoslovci kažu da su vaše teze koje ste ovdje danas izgovorili opasnije po srpski nego po hrvatski jezik. Prigovori dolaze u principu iz istog ovog kuta. Kažu, oslobađam jezik obilježenosti srpskom tradicijom, ili kažu, svodim jezik na neutralno sredstvo sporazumijevanja. A jezik upravo to i jest. I to bi on trebao konačno postati u Hrvatskoj, u Srbiji, u Bosni i u Crnoj Gori neutralno sredstvo sporazumijevanja. Kad smo kod neutralnog sredstva sporazumijevanja, što mislite o pisanim sredstvima sporazumijevanja, odnosno o pismu i o ćirilici u Vukovaru u javnoj upotrebi? Znači, problem Vukovara nije ćirilica, problem Vukovara nije dvojezičnost, problem Vukovara je nešto drugo, a sve to u vezi s Vukovarom odvija se pod izrazom da se radi o navodnoj dvojezičnosti i ja se pitam ponovo zašto niko od aktera, zašto nitko od domaćih jezikoslovaca ne kaže ali mi ovdje nemamo dvojezičnost, radi se o jednom policentričnom jeziku. I zašto niko ne kaže da je to u suprotnosti sa Europskom poveljom o manjinskim jezicima? Jer u Europskoj povelji o manjinskim jezicima, na koji se pozivaju i u Hrvatskoj i u Srbiji, kažu da se u Europskoj povelji piše da bi nešto bilo manjinski jezik, mora se razlikovati od većinskog jezika. I piše da ne može to biti dijalekt. Dobro, što mislite o ćirilici u Vukovaru? Nije ni dijalekt, nego je sve štokavski dijalekt. Pa to je isto opet sad stvar jedna. Znači nisu u pravu, to jest u krivu su i jedni i drugi. Ne želite se jednoznačno odrediti treba li ćirilica u Vukovaru na javnim objektima? Ja opet moram iznijeti znanstveni pogled na to, znači samo ono što se može dokazati, kako to izgleda iz pogleda lingvistike i sociolingvistike. Znači, razbijači ploča su u krivu, zato što oni time izražavaju mržnju prema ljudima. I zahtjev za tim da je potrebno podići postotak da bi manjine imale svoja prava, to je čisti nacionalizam. Niste mi ovdje, odnosno prije emisije ste rekli da ne biste htjeli da se o vama priča kao osobi. Ono što vas ja moram pitati je to što radite. Vratili ste se u Hrvatsku prije koliko godina? Nekoliko godina. Ne. Prije nekoliko godina. Što danas radite? Imate li jeste li u stalnom radnom odnosu? Možete li naći posao? Znači, pa gostujem povremeno, držim gostujuća predavanja i tako. Ali niste stalno zaposleni ni u jednom institutu, ne. I može se od toga živjeti? Pa evo vidite, živa sam. Da, vidim da ste živi. Ne želite da se od vas radi žrtva? Bilo je u javnosti podataka da vam je razbijen auto, vi ste rekli da ne znate ko je to učinio i ne znate iz kojih motiva, tako da ne biste htjeli da se od vas radi žrtva. Međutim, dosta veliku anatemu privlačite na sebe. Kako se nosite s tim? Znači, ja mislim,
Odabrala sam da mi je materinski jezik struka i mislim da onda mogu biti korisna ako sam ovdje. I zbog toga iznosim ovo što sam zahvaljujući nesebičnosti niza znanstvenika ja uspjela saznati. Znači, te pametne misli koje su mnogi neživi već ljudi ili živi ljudi napisali u svojim knjigama, mislim da je šteta što je mlada populacija u školskom sistemu uskraćena za to. I jednostavno to mi je nekakva satisfakcija. Brojna pisma mladih ljudi iz Hrvatske, iz Bosne, iz Crne Gore, iz Srbije, koji su pročitali knjigu, jer ona je pristupačni kao PDF besplatno na internetu i mladi ljudi to obilno koriste, što je meni strašno drago. I za njih su to onda novi svjetovi i to im otkriva jedan novi pogled s kojim onda drugčije gledaju ne samo na ovu današnju stvarnost, nego na neki način su kompatibilni sa svijetom. Unatoč tome što nemate stalan posao u Hrvatskoj, ostaćete u Hrvatskoj ili razmišljate i o odlasku iz Hrvatske? Dugo godina ste radili u inozemstvu. Da, pa ne razmišljam tako daleko još. Eto, sad sam tu i lijepo mi je. Je li vam već neko rekao da dosta često kad pričate da neki smijeh je u pozadini? Imate tu neku, da tako kažem, mimiku lica koja odaje da se smijete dok pričate? Pa ne znam, možda sam vedra osoba, a mislim da me moguće učinilo otpornom na sve te kritike naših domaćih jezikoslovaca, iskustvo koje imam s njima, zato što čitam njihove tekstove već 25 godina i ti tekstovi su često zaista takvi da se ja moram smijati i bilo mi je čak jedno zadovoljstvo diskutirati s njima u hrvatskim časopisima, jer vodila sam diskusiju s njima desetljećima u kojoj oni sad ne kažu ovdje naravno ništa i ne primjenjuju ništa iz te diskusije, pravi se da nisu nikad ništa čuli. Dobro, oni vam zamjeraju da vi to na političko polje izmještate. Naprotiv, pa ja mislim da smo i u ovoj emisiji pokazali što je znanost, a što je politika. Hvala vam lijepa na gostovanju u emisiji. Poštovani gledatelji, bilo je to, što se tiče europarlamentarnih izbora, vi izlazite na te izbore. Vidjet ću još, hoću li stići. Poštovani gledatelji, hvala vam lijepa. Vidimo se za tjedan dana. Do tada, doviđenja.